Pa u tom vremenu, a i danas kad pogledate cijene nekretnina, ja imam podatke od svih stanova tada kada smo gledali i tražili, ovaj na razini prosjeka kao i svi drugi što se tiče cijene po kvadratu, što se tiče i ukupne cijene. Moj izbor je bio da odlučim se i za veći stan u smislu ukupne kvadrature, ne baš u smislu stambenog samog prostora, s obzirom da je stambeno oko 90 kvadrata. I to plaćam, tu razliku. Dakle, da sam uzeo niži stan, vjerojatno bi možda i cijena bila veća za državu od tih 6700 kuna, koliko je sada mjesečno, 6754. Smatrate li da to previše? Naravno, u kontekstu, bilo bi vrlo glupo reći nekome ili ko nas gleda i ko ima plaću 4-5 tisuća kuna, da je 6000 kuna malo, ili 7. Dakle, to u takvom kontekstu kad gledate, to izgleda puno. Ja sam i jučer napomenuo da možemo govoriti o bilo kojim drugim pravima dužnosnika i razmatrati koje su granice u ispunjavanju cilja koje zadamo si zakonite, odnosno koje će biti zakonite. Dakle, koliko je taj iznos koji je prihvatljiv, da li je to 2, 3, 4, 5 tisuća za jednu osobu, 4 osobe, i o tome možemo raspravljati, jer konačni cilj je učiniti dostupnost institucija države koje su tu u Zagrebu, svima iz Hrvatske. Dakle, da ne bude privilegija biti saborski zastupnik samo onima iz Zagreba, a svako ako je neko van Zagreba, onda je to dodatni trošak i onda očigledno ili će morati prolaziti ovako medijski propitkivanje, što je sasvim normalno u ovom poslu, ali zbog za koji razlog. Tako da moramo znati taj, to nije nešto što je samo kod nas, dakle, po ovome kako ispada, najbolje da se ja konačno, finalno preselim u Zagreb, prodam svoj stan u Osijeku, ovdje počnem živjeti i odem iz Slavonije i Osijeka. Dakle, ili kao saborski zastupnici da se najviše imaju mogućnosti i da su najpoželjniji oni koji žive u Zagrebu, po mogućnosti negdje ovdje blizu pa da nemaju nikakvih putnih troškova. Dobro, je li bilo fair makar na ovom uredbom koja će valjda jednom biti donesena, s obzirom da je van snaga 2018. da dužnosnici sa visokim primanjima makar prate nekakvu tržišnu? Da pače, mislim, cijena je tržišna, dakle, to nije sad stvar je pitanje kvadrata, da li je za četvoročlanu obitelj dovoljno... Da vi plaćate više, ne, da vam država to... Da li je to 60 ili 80, dakle, neovisno o broju, takva je uredba, procijenjeno je do 90 kvadrata za četvoročlanu obitelj da država može sufinancirati do neke normalne cijene, ovo što se tiče prosječne tržišne cijene, tako smo se i gledali. A sad o tome možemo raspravljati. Kažem, tu trebamo podvući liniju što je krajnji cilj i ne. I naravno ja ću se uklopiti i odlučiti hoću li još više nadoplaćivati, ne, hoću se vratiti u svoj Osijek i to je stvar svakoga da bira hoće li to raditi i sve odvaže što se tiče samog posla koji obavlja. I možemo o tome razgovarati, apsolutno, samo moramo imati na umu taj cilj da ne smijemo se dozvoliti, barem mene kao političara gledam neovisno sad u mojoj osobnoj situaciji, da radi pritiska medijskoga, javnosti, je li da je 3000 kuna, nekom je i to previše što se daje, praktički kada gledate i natpise neko je i ove su plaće astronomski visoke i ništa ne treba dati političarima što mi želimo i koga želimo privući i u takvu politiku i u ovu kuću i u ovaj Sabor.